da se tom temom bavim od samoga početka. Točno je ovo što kažete, dakle sa 1. svibnjem stupaju izmjene koje smo donijeli na Gradskoj skupštini u prosincu, koje zapravo za svoju posljedicu imaju da jedan dio korisnika i dalje nastavlja primati naknadu, ali u smanjenim iznosu, a jedan dio korisnika, dakle čija djeca su, ono dijete za koje su prijavljeni na mjeru, ima više od 7 godina, izlaze iz mjere. Ono što znamo jest da jedan dio dakle, korisnika imaju djecu vrtićke dobi i u tom smislu kada smo donosili ovu odluku, donijeli smo, na istoj sjednici bio i proračun grada Zagreba u kojem smo dakle, izdvojili kao sredstva za interventnu mjeru koju možemo pokušati u kraćem roku proširiti kapacitete vrtića. I to je glavni fokus grada Zagreba, tako smo i najavljivali da zapravo ono što jest u našoj domeni prije svega su vrtićki kapaciteti. Ono što mogu sada potvrditi je da trenutno u gradskim vrtićima ima oko 380 slobodnih mjesta za vrtićke skupine i to je doista slučaj u svim gradskim četvrtima, iako naravno u nekima ima više slobodnih, u nekima manje. Ono na čemu sada radimo, dakle kroz koordinaciju gradskih ureda, jest identifikacija prostora koji bi se mogli manjim zahvatima prenamijeniti u područne objekte vrtića, kako bismo zapravo kapacitete dodatno povećali tijekom pedagoške godine koja počinje dakle, na jesen 2022/2023. Jer uzimamo u obzir činjenicu da projekti izgradnje vrtića, kojih imamo mnogo, najavili smo dakle, u 2 godine 12 novih vrtića i mislim da ćemo tada riješiti i niz drugih naslijeđenih problema, prije svega činjenicu da gradski vrtići nisu bili potpuno unutar DPS-a, dakle državnog pedagoškog standarda i da zapravo pitanje vrtića je pitanje cijelog grada Zagreba i niza četvrti. To ćemo riješiti kroz, ja bih rekla, nekoliko godina, a ovom interventnom mjerom omogućit ćemo dodatna mjesta u vrtićima već ove pedagoške godine. Dakle, ono što smo omogućili kod izmjena je pravo na upis u vrtić odmah kod stupanja odluke na snagu, što je bilo još u prosincu. Dakle, sve korisnice, većim dijelom, dakle, se radi o ženama oko 90%, već sada ostvaruju pravo upisati dijete u vrtić i tražiti zaposlenje i time nisu u prekršaju u odnosu na korištenje mjere. Tako da se to već odvija. Ono što je važno da razumijemo je da gradski vrtići, osim onog klasičnog perioda za upis koji je na ljeto, čitavu godinu upisuju djecu. I dakle, djeca se i sada mogu upisati.